Olá. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Drago mi je da smo dobili ovih 5 minuta pauze, da zaboravite sve ove dobre predavače prije. Današnja moja prezentacija je pokušaj prikaza dva projekta. Jednoga koji smo radili prije 2 godine i jednoga koji je trenutno u tijeku i nekakvih rezultata tih projekata koji bi trebali odgovoriti na pitanje kako pomoći tim neodlučnim, posrnilim čitateljima. Riječ je o projektima Boys Reading i Comics. Nakon što ću vam predstaviti zbilja ukratko navedena dva projekta, daću nekakav teorijski okvir koji je poveznica za te projekte, a naravno nadovezuje se i za projekt zbog kojeg smo danas ovdje i kroz ishode projekata dati nekakve smjernice kako pomoći u čitanju. Boys Reading, dječaci čitaju, je projekt koji se provodio u razdoblju od 2014. do 2016. dvogodišnji K2 projekt, koji je imao jasno određeni cilj uključivanja čitanja u svakodnevni život dječaka u dobi od 11 do 15 godina. Znači, riječ je o ranoj adolescenciji i vrlo specifičnog naziva dječaci čitaju, koji je izazivao na prvu interes, ali i nekakvu odbojnost s idejom pa zar ću zbilja samo dječacima pomagati u cijeloj priči, a pozadina je, opet se moramo po drugi, treći put jutros osvrnuti na rezultate velikih standardiziranih testova, kao što je recimo PISA testiranje, pokazuju da u pojedinim zemljama je vrlo specifično to da kod čitalačke pismenosti ili čitalačke kompetencije koja se mjeri s PISA istraživanjima, pokazuje se da dječaci u određenim zemljama imaju značajno niži rezultat u čitalačkoj kompetenciji od djevojčica. Kao što znamo, PISA se provodi u dobi od 15 godina, tako da otprilike mi tu sad smo obuhvatili bili taman nekakvo razdoblje pred pripremu za PISA-u. I postavlja se pitanje koje su to zemlje. Među najgorima, a ako ćemo najgore zapravo proglasiti tu veću razliku između dječaka i djevojčica, su upravo zemlje u mediteranskoj zoni, među njima i Hrvatska. Tu su još među sudionicima našeg projekta i neke druge zemlje koje možda nemaju tako izrazitu razliku između dječaka i djevojčica, ali ni naš projekt nije odgovarao samo na pitanje kako pomoći dječacima da čitaju ili da uživaju u čitanju, nego je zapravo pokušao promisliti o tome koje metode koristiti, a metode koje su dobre, dobre su i za dječake i za djevojčice. Znači, naš recept nije bio izbacimo pola razreda iz učionice. Drugi projekt, komiks, koji je trenutno u tijeku, je projekt u kojem je Filozofski fakultet u Splitu, znači isti tim ljudi koji je radio i na Boys Readingu, a nas jedno 7 iz različitih struha, partner. Mi smo u projektu Comics Partneri i ne provodi se pod našim vođenjem. Boys Reading je baš bio naš projekt. Comics radimo u partnerstvu sa opet nizom zemalja, a voditelji projekta su sa sveučilišta u Sofiji iz Bugarske. Projekt Comics cilja na određeni žanr, znači cilja na stripove, kao što ime kaže, ali ne samo na stripove, na ilustrirane knjige, na različite digitalne materijale koje su bogate u nekakvoj vizualnoj poruci s idejom da u toj namjeri da pomognemo u čitanju ne trebamo se strogo držati nekakvih zadanih kanona, već trebamo proširiti ponudu. Projekti imaju niz nekakvih koraka, inicijalnih testiranja koja su uglavnom kvalitativna. Znači, kroz različite fokus grupe, intervjue, studije, slučaja, pokušavamo saznati kakva je situacija vezana uz određeni fenomen čitanja u pojedinoj zemlji. Znači, svaka od zemalja sudionica ponavlja nekakav sličan niz koraka i izvršava te nekakve projektne zadaće s ciljem dobivanja nekakvih ishoda.
A ono što je zanimljivo za baš za projekt Komiks i Hrvatsku je to da smo se mi usmjerili na STEM područje, a zapravo ideja se još nadovezuje na projekt Boys Reading, gdje smo u našem timu uz pedagoge, psihologe, metodičare hrvatskog jezika imali metodičare prirodoznanstvenog područja i sociologe, tako da sve spomenem, i knjižničare, koji su zapravo, mi smo promišljali o načinu kako naš tim, je li, s Filozofskog u Splitu, naravno u suradnji sa osnovnim školama, jer sami po sebi ne bi baš mogli provoditi projekt bez stvarne suradnje sa stvarnim razredom, sa stvarnim nastavnicima i stvarnim učenicima. Osmišljavali smo nastavne jedinice u okviru različitih predmeta, znači to nije bio samo hrvatski jezik, nego niz predmeta, gotovo svi predmeti u našem kurikulumu, u koje bi se mogao na određeni način uključiti čitanje, određena vrsta literature, a opet vezano uz stvarne interese učenika. Ono što je bitno, važno se usmjeriti na učenike koji nerado čitaju, a u kontekstu projekta Dječaci čitaju, već sam pojasnila da su to u većoj mjeri dječaci, a posebice dječaci u toj ranoj adolescentskoj dobi, jer opet neka druga istraživanja pokazuju da u dobi od prvog do četvrtog razreda dječaci se još koliko toliko nose s tim nekakvim zadaćama, slično kao djevojčice, vezano uz čitanje, a njihovo posustajanje, kažu ta istraživanja koja smo mi pregledavali, postaje značajnije u dobi od 11 godina, znači u toj ranoj adolescentskoj dobi. I ono što je glavni zaključak, da je potrebno djecu uključiti u aktivnosti čitanja koje su povezane s njihovim interesima i hobijima. Definitivno je potrebna dodatna podrška od strane nastavnika prema djeci. Treba uzimati u obzir različite čimbenike koji utječu na učenike koji nerado čitaju i kasnije, jeli, kao što ću vam pokazati, jedan od konkretnih ishoda su liste književnih nekakvih žanrova i tema i liste, zapravo popis poželjnih knjiga za tu životnu dob s idejom osiguravanja pristupa različitim tekstovima, ne samo tiskanim tekstovima, već i digitalnim materijalima za čitanje. Kako zadovoljiti potrebe učenika koji nerado čitaju? Jedan od ishoda našeg projekta je i ovaj nekakav grafički prikaz kategorija i podkategorija fikcionalne i nefikcionalne proze. Svi ovi materijali koje ću prikazati u otvorenom su pristupu i dostupni su na mrežnoj stranici projekta, pa kad završim vratit ću na slajd na kojem je mrežna stranica projekta. Ideja cijelog projektnog tima i svih osam partnerskih ustanova je bila jasno posložiti vrste žanrova koje je moguće koristiti, jeli, u nastavi, a to je gotovo sve, nekako strukturirano ih prikazati i onda među njima uočiti koje su to podkategorije ili subkategorije literature za dječake u ranoj adolescenciji koje su njima osobito privlačne. Pa je prepoznato na temelju naših istraživanja u svih šest zemalja, osam ustanova. Riječ je o fantastičnoj književnosti, znanstvenoj fantastici, romanima u nastavcima, detektivskim pričama i na kraju ilustriranim romanima, stripovima i ilustriranim knjigama. Do svih podataka smo dolazili na način da su se radile fokus grupe i s djecom, znači u našem slučaju s dječacima, ali ne samo sa dječacima koji rado čitaju, jer naša glavna ideja bila joj trebali bi izaći nekakvom listom knjiga koje dobro čitati ili koja se sviđaju dječacima. Međutim, ako u fokus grupu od 10 dječaka u dobi od 11 do 15 godina dovedete dobre čitače, ne dobivate odgovor o tome što onaj koji ne voli čitati čita. Pa smo onda imali dvije odvojene fokus grupe. Ipak smo napravili i fokus grupu s dobrim čitačima, ili onima koji rado čitaju.
Oni su nam dali definitivno nekakve važne ideje, jeli, što je njih potaklo u životu ili napravilo dobrim čitačima. I možda su i rekli po koji dobar naslov, ali posebne zanimljivosti su bile fokus grupe sa dječacima koji nerado čitaju i tu se mogla prepoznati ta nekakva tendencija nedovoljnog poticanja čitanja u ranoj dobi, kod nekih možda nekakve prikrivene teškoće u učenju tipa disleksije, ali ne nužno kao jedini razlog ili izgovor za situaciju. I ono što smo dobili, uz to što smo razgovarali s djecom, razgovarali smo s njihovim učiteljima, razgovarali smo sa knjižničarima gradskih knjižnica, sa odjela za djecu, jeli, s knjižarima, jeli, zaposlenicima knjižara, gledali smo liste dominantnih naslova, dobro prodavanih naslova za određenu životnu dob. I bila je to ovako jedna opsežnija lista naslova od kojih smo onda spojili nekakvih 20 naslova za svaku zemlju. Ono što je zanimljivo, ovi neki popularni naslovi tipa Harry Potter se ponavljaju možda u 4-5 zemalja, ali čak ima zemalja u kojima se ne pojavljuju. Jeli? Ono što možda trebam napraviti kao ogradu je da ovo bilo 2016. Tu bi se sad našao još nekakav aktualniji, moderniji naslov, jeli, u zadnje dvije godine. Vidimo dominantno strane autore prevedene na hrvatski jezik. Vidimo nešto ilustriranih knjiga, vidimo Ivanu Brlić Mažuranić, Koko i duhove, da ne iščitavam strane naslove. I onda uzmimo u obzir da se naša lista značajno razlikuje od liste do koje ste vi došli, jer je riječ o drugoj populaciji. Ovi su mlađi. Tako da, evo, tu se nalazi, ne znam, Sanja Pilić, vidimo se na fejsu, što bi populaciji srednjoškolaca možda već bilo odbojno, možda, pretpostavljam. Svi komentiraju zapravo ove naslove. Ilustrirani romani, stripovi ili ilustrirane knjige od svih onih nekakvih kategorija. Odlučila sam se usmjeriti sad u ovom dijelu prezentacije na njih, jer vezuje me uz projekt Komiks, koji je zapravo prirodan je nastavak projekta Boys Reading, ali nije proizašao iz njega. Eto, dogodilo se zapravo da smo i pozvani u taj konzorci projektni zbog pozitivnih iskustava s projektom Boys Reading. Ono što je važno za stripove, kao što znamo, poruka se komunicira kroz kombinaciju slika i teksta i riječ je obično o nizu slika u kojima se u grafičkom okviru pojavljuje i tekst putem kojeg se prenose ideje i misli junaka stripova. To je klasičan strip. Ilustrirana knjiga opet ima neke svoje druge odrednice. Strip se često koristi u nastavi materinjeg i stranog jezika. Metodičarka koja je s nama u timu je naglasila baš u cijeloj priči vezano uz projekt Komiks da su stripovi kao tema u nastavi hrvatskog jezika bili vrlo popularni prije 25 godina, znači 25 godina. Nije to znači hit tema ili nešto što se evo sad nužno izmislilo prije godinu i po. Ali kao i sve popularnost ili određenih žanrova se mijenja i u jednom trenu dolaze i odlaze. Ono na što smo se usmjerili u samom projektu za Hrvatsku je korištenje stripova u nastavi STEM područja zbog upravo važnosti prepoznavanja znanstvenog vokabulara, razumijevanja prirode, prirodoznanstvenog istraživanja kojeg je moguće vrlo lijepo ilustrirano prikazati uz sam tekst, korištenje prirodoznanstvenih postavki u svakodnevnom životu i mogućnost čitanja i interpretiranja znanstvene informacije u neznanstvenoj literaturi. Uz to što se razvija znanstvena pismenost, razvija se vizualna pismenost i vrlo je zanimljiva uloga lika u stripu kao animiranog posrednika. Znači, lik u stripu radi nekakvu neverbalni oblik komunikacije, a posrednici koji koriste navedenu mimiku dodatak su u multimedijskom okruženju na koje su učenici tipično već navikli, ili današnja generacija učenika. U analizi dostupnih stripova u Hrvatskoj
Radili smo jedno specifično podistraživanje stripova koji se na neki način dotiču ili Hrvatske ili hrvatskih znanstvenika. Znači, ne nužno da su nastali u Hrvatskoj, ali se dodiruju ili hrvatskih znanstvenika ili je riječ baš o stripovima nastali u Hrvatskoj, a opet kao nad temu imaju znanost. Pa smo tim nekakvim pregledom došli do kategorizacije 4 vrste stripova koje bi mogli se koristiti u nastavi. To su stripovi sa grafičkim prikazom znanstvenih fenomena, stripovi koji su usmjereni na prikaz rada pojedinih znanstvenika i njihovih otkrića. Znanstvenici kao likovi u stripovima, znači tu je distinkcija. U jednom stripu prikazuješ realno život velikog znanstvenika, dok znanstvenik kao lik u stripovima, Tesla je jako popularan baš u toj ulozi, imamo kompletan jedan niz stripova u koji u naslovu imaju ili Nik Tesla ili Nikola Tesla ili nešto u tom tonu. I koriste se zapravo imenom velikog znanstvenika da bi zapravo nagovijestili da će biti riječ o nekakvim znanstvenim fenomenima ili da će znanstveno područje biti u centru samog stripa. I na kraju znanstveno-fantastični stripovi gdje prepoznajemo da znanstvena fantastika i ima tu riječ znanost u sebi, ali ima jedan odmak koji opet može biti koristan za približavanje znanosti učenicima. Sad samo kratko, malo u sliku, malo uz tekst koji neću u cijelosti iščitavati. Grafički prikaz znanstvenih fenomena, zapravo strip kao medij ima odličan potencijal za prikaz znanstvenog procesa. Istraživanja ukazuju na pozitivne rezultate korištenja stripa u nastavi prirodnih predmeta. Nešto od onoga što je dostupno u Hrvatskoj, recimo kemijski leksikon u stripu, evolucija priča o životu na zemlji od autora Hostlera, koji ima i svoju poprilično dobru mrežnu stranicu sa dostupnim stripovima, doduše na engleskom jeziku, a ova evolucija priča o životu na zemlji je prevedena na hrvatski, ili publicirana 2011. Prikaz rada pojedinih znanstvenika može predstavljati važan izvor podataka o znanosti i znanstvenom radu. Postoji strip o dobitniku Nobelove nagrade Vladimiru Prelogu, autora Darka Macana i cijeli niz grafičkih biografija Nikole Tesle. Ne moramo se samo zadržati na Nikoli Tesli, ima od Edisona, imaju gotovo svi značajni svjetski znanstvenici. Postoje i stripovi u kojima su oni i njihov život u centru. Znanstvenici kao likovi u stripovima. Znanstvenik se prikazuje kao junak koji se treba suočiti sa znanstvenim dilemama, a koje se mogu prikazati kao klasična borba između dobra i zla. To je taj sukob koji se inače događa u samom stripu. I ono što je zanimljivo vezano za ovaj strip Physics Quest je da je on i osmišljen s ciljem korištenja u nastavi. Znači, nije to tek tako kreiran strip za svaki dan, nego je ciljani strip osmišljen za korištenje u nastavi i cijeli drugi niz stripova kojima je Tesla u centru. Na kraju, znanstveno-fantastični stripovi mogu uvesti učenike u kodove koje koristi navedeni žantre, razvija pozitivan stav prema književnosti i čitanju. Evo tu, recimo, prvi hrvatski znanstveno-fantastični strip iz 35. godine, Gosti svemira, to je ovo lijevo, i iz 1808. to nije najnoviji, ali ima ih i novih, od Darka Macana, opet strip Bočko, koji opet ima za temu znanosti i znanstvenike. U cijelom promišljanju u projektnom promišljanju uvijek se kreće sa prikupljanjem podataka, analizom teorije, razno raznim kreiranjem materijala, priručnika raznih vrsta, a s ciljem kasnije implementacije u školi. Pa u tim našim priručnicima, u priručniku projekta Boys Reading, značajan dio posvećen je i nastavnim jedinicama, i to nastavnim jedinicama
u samom priručniku na nekih 100 strana, dana je teorija, ali dani su primjeri nastavnih jedinica iz svih zemalja sudionika projekta. Zašto je dobro? Zašto? Pitanje je zašto. Sad ćemo mi doći tamo. I onda ću pritisniti, nadam se, nešto korisno. Ne. Dobro. Nastavna jedinica, preživjet ćemo. Samo na slideshow. Ova nastavna jedinica vezuje se uz Gregov dnevnik i jedna je, recimo, od jednostavnijih. Ako odete na mrežnu stranicu, vidjet ćete i neke dosta složenije i za područje hrvatskog jezika, engleskog jezika, povijesti, prirode i društva. Ovo je za informatiku. Kreirajmo društvenu mrežu sigurnu za djecu. Ideja je, naravno, ne potrošiti cijeli sat informatike na iščitavanje Gregovog dnevnika, nego iskoristiti baš taj potencijal određenog romana ili književnog dijela koji je zanimljiv djetetu, čitanjem određenog isječka iz tog književnog dijela ili pojedinačno ili grupno, već je tu pojašnjeno, povezati događaje u knjizi sa stvarnošću koja se događa, recimo ovdje sigurnost na internetu kao popularna tema. Ideja je na neki način približiti tu temu djeci koje su već pročitala navedeno književno djelo ili ono što je još značajnije, osvješćivanjem da se u knjizi događaju nekakve stvarne stvari koje se vezuju u stvarni život, a to je zapravo ona glavna problematika sa neodlučnim ili posrnulim čitačima, je to da ne vide poveznicu između onoga što postoji u knjizi i stvarnog života. Jedan od razloga, ne jedini. Kod dječaka, recimo, jedan od razloga zbog kojih dolazi do lošije čitalačke kompetencije ili uključivanja u čitanje je to da se biraju djela koja nisu dovoljno aktivna ili ne odgovaraju dinamici dječaka, ako možemo pretpostaviti koje su dominantne osobine dječaka u dobi od 11 do 15 godina, pa stoga i ona lista nekakve literature koja je bliska dječacima nosi u sebi jednu notu aktivnosti za razliku od nekakvog drugog izričaja, drugačijeg izričaja koji bi djevojčice i prihvatile i rado prihvaćaju, iako prihvaćaju i ovu aktivniju notu koja se nudi u temama koje dječaci prepoznaju kao svoje. Kad govorimo za kraj o stripovima u nastavi, važna je ta nekakva suradnja između nastavnika, autora stripa i samih znanstvenika. Znači, da bi imali dobar strip koji je moguće koristiti u nastavi, baš u kontekstu STEM-a, važno je imati i nastavnika koji prepoznaje različite medije kao nešto što može uključivati u svoju nastavu. Kod autora stripa, naravno, trebaju prepoznati potencijal znanstvenih fenomena kao nešto što mogu prikazati u stripu i znanstvenici bi trebali prepoznati potencijal stripa kao načina za prikaz i pojašnjavanje znanstvenih fenomena. A zaključno o strategijama uspješnih čitalačkih programa, niz nekakvih preporuka u plavoj boji, onaj glavni dio rečenice, nekome to pomaže kod čitanja, nekome odmaže, trebamo i to uzeti u obzir. Znači, ovo su ključni zaključci projekta Boys Reading. Svakako reći da uporedbi digitalnih tehnologija, uz naravno svijest da tiskana i digitalna knjiga nisu isto i u svijest da istraživanja pokazuju da mozak ne radi isto kad čita printani i digitalni tekst, ali i prepoznavanjem nove generacije koja je odrasla uz digitalni tekst kao nekoga ko na taj tekst reagira značajno drugačije nego mi koji smo odrasli bez digitalnog teksta. Znači, ta istraživanja koja trenutno nešto pokazuju ne govore ništa ovima koji sad imaju 3 godine ili 10 godina. Čitanje za užitak, čitanje koje se ne ocjenjuje, najava knjiga, usmenih prikaza knjiga, ilustriranih romana, vlastitih odluka, znači uključivanje djece u odlučivanje o tome što bi trebali čitati, letimično pregledavanje tekstova,
dopuštanje pristupa u kojem ne čitaš cijelu knjigu nego dio knjige, iako je to nešto što se već radi i na hrvatskom i na engleskom, ne samo u drugim predmetima kojima čitanje nije u fokusu, omogućiti produženje vremena za čitanje, usredotočiti se na vizualne i multimodalne tekstove i za kraj, vezano za dječake koji su posrnuli, pozvati odrasle muške čitatelje u učionicu i razviti identitete dječaka kao čitatelja, jer istraživanja pokazuju što se tiče dječaka da je zapravo taj muški uzor čitača gotovo pa ključan kao ključan u određivanju hoće li vjerojatnosti da će dijete postati čitač ili će izbjegavati čitanje. Eto, hvala.